Što se tiče rada fonda, podsjetio bih da je danas 125. dan rada fonda. U međuvremenu mi smo funkcionalni, počeli smo obavljati tijekom siječnja svoju ulogu koja nam je definirana po zakonu. U tijeku je zapošljavanje u fondu, iz državne službe u fond. Preko 90 osoba je prošlo testiranje Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, kojima se iznimno zahvaljujem, kolegama psihologima, psiholozima iz Zavoda za zapošljavanje koji su napravili odličan posao. Što se tiče provedenih aktivnosti, fond je tijekom siječnja dobio prvih 136 rješenja od ministarstva za isplatu naknada šteta. Do kraja siječnja isplatili smo 99 naknada, ukupnog iznosa 3 milijuna i 438 tisuća kuna. Ukupan broj dana provedenih tih dokumenata u fondu od dana urudžbiranja do dana isplate se sveo sa 14 na 3 dana i prosjek je 8,4 dana. Na ovom dijagramu vidite zapravo kako se to događalo. Dakle, početkom siječnja praktički imali smo jednog zaposlenog i obrada zahtjeva nije mogla biti zadovoljavajućim ritmom. Kako smo se popunjavali, spustili smo broj dana obrade na 3 dana. Smatram, dakle, ova crvena linija je naš nekakav benchmark, naš cilj ispune isplata novčane naknade po hitnim popravcima. Želimo tu biti ispod 5 dana. Sad smo došli do tog cilja, vidjet ćemo da li ćemo imati kakve outliere. Detaljne informacije za svaki zahtjev bit ćemo vam objavljene na webu i dostupne. Dakle, za svaki zahtjev koji je isplaćeno, vidjet ćete koje zgrade je isplaćeno, kad je urudžbirano, kad je došlo u fond, kad je fond isplatio i koliki je iznos. Dakle, ti informacije su već danas dostupne na webu, pokazat ću vam to na kraju prezentacije. Prethodna informacijska obavijest po direktivi 214/24 EU za poslove projektiranja u iznosu 52 milijuna kuna poslana je na objavu u oglasnik i priprema se, dakle, tender za projektiranje. Projektiranje je prva faza svih obnova zato što sadrži u sebi elaborat ocjene stanja, dakle, ako je zgrada oštećena, tek onda treba izraditi elaborat koji detaljno procjenjuje kakvi su građevni materijali, izvrši ispitivanja i daje se prosudba na koji način u konstrukcijskoj obnovi ta zgrada se mora obnoviti. Kada dođe do dražbi, taj pojam je vama možda relativno nov i u Hrvatskoj se zapravo jako malo koristi, prikazat ćemo vam kako to funkcionira. Dakle, dražba je alat nabave u kojoj nijedan zaposlenik fonda ne može utjecati na ishod nabave. Stoga smatram da je ta vrsta nabave, bez obzira je riječ o otvorenom postupku ili jednostavnoj nabavi, izuzetno prikladna da se otkloni bilo kakva mogućnost manipulacije tijekom nabave. Tko se može javiti na natječaj? Bilo tko je kvalificiran. Natječaj je dvostupanjski, objasnit ćemo vam kad ćemo vam prezentirati kako funkcioniraju dražbe. Možete zoomirati na neku konkretnu zgradu, kliknuti ju i vidjet ćete datum kada je ta zgrada zapravo bila isplaćena, koliko je isplaćena i također kada je zahtjev došao u fond i kada je fond to isplatio. Dakle, transparentni od ovog ne može, više podataka od ovog vam ja ne bi davao, ako će biti potrebe, vidjet ćemo. Dakle, ovo će vam biti dashboard gdje ćemo mi pratiti recimo jedan segment od 10 segmenata rada fonda. Ovo je segment isplate naknada za hitne mjere. Ovdje vidite da je ukupno isplaćeno 3 milijuna 438, dakle ovo je živa baza. Moji zaposlenici kada isplate u roku jedan dan upisuju u bazu svježe podatke, imat ćete svježe podatke. Što se tiče kandidature, dakle, u posljednjih dana intenzivno se u medijima o tome govori. Ono što vam ja mogu reći, kao građanin grada Zagreba, kao neko koji je vrlo ozbiljan čovjek, sam sam donio odluku o tome što je prioritetnije za Zagreb. Dakle, najveći problem građana grada Zagreba u ovom trenutku je zapravo obnova grada Zagreba. Iz toga opće moja razmišljenja su fokusirana samo na obnovu grada Zagreba i ne razmišljam ni o čem drugom. Dakle, kao što sam rekao prije 10 dana, tada je bilo takvo pitanje i moram priznati vrlo spretno ste vi novinari zapravo me naveli na to da vam kažem da će to biti danas i danas je. Dakle, ja sam osoba koja drži do svoje riječi, danas vam to mogu i priopćiti. Dakle, po meni, najveći problem grada Zagreba i građana grada Zagreba je potresna obnova. Ta potresna obnova, osim što će riješiti ljudima njihove životne probleme, ima potencijal da je ubrza ukupno hrvatsko gospodarstvo. Ukupno hrvatsko gospodarstvo od same obnove trebalo bi imati rast BDP-a do 1% godišnje. Vjerujte mi, to je jako značajno i smatram da je to zapravo jedno od najvažnijih stvari koje možemo napraviti za ovaj grad. Smatram također da u našem društvu
Treba puno više zajedništva. Žao mi je, kao što se vidi i na terenu, da zapravo tog zajedništva nedostaje. U ovim teškim vremenima koja zahtijevaju od svih nas da napravimo napor da bi ljudima bilo bolje. Ako ne sad, ne znam kad. Sad nam treba zajedništvo i nikakvog razdvajanja. O svemu ostalom, dakle, smatram da nije džentlmenski razgovarati, smatram da bilo kakvi privatni razgovori koji su vođeni bili su između mene i drugih osoba i o tome uopće neću razgovarati. Molim vas da me tu razumijete i također da me podržite. Stoga, nakon ove konferencije, na pitanje o kandidaturi dalje neće biti.